U novom broju magazina Azra, make-up artistica Emina Bajrović-Totić otkriva svoju tajnu uspješne žene i majke, te kako se u njenoj velikoj porodici dočekuju Bajrami. Alen Islamović, kako se mu i osjeća u Austriji na Baušteli, tako i ja u Hrvatskoj. O Ramazanu, iftarima, običajima, dočeku najradosnijeg islamskog praznika, Bajrama, te kako sve nekada davno izgledalo, razgovarali smo s vrhunskom interpretatoricom Sevdalinke, Asibo Magić. Selma Mekić, kaligrafkinja iz Novog Pazara, i danas se najviše obradujem babinoj čokoladi za Bajram. Ovaj broj Azrije darujemo vas brojnim kozmetičkim proizvodima i beauty tretmanima. Azra istražuje VH društvo u svijetu skandala, afera i senzacija. Jel si bos ili si hađija, stvari izbora. Pet poznatih dama otkriva zašto zahvaljuju koroni u vrijeme Ramazana. Pitali smo profesoricu doktoricu Almiru Hađović-Čuvo, jesmo li naučili živjeti s koronavirusom? Iznenadite ukućane za Bajram i pripremite neka od zaboravljenih bajramskih specijaliteta. Savjetujemo vas kako da uz dobru organizaciju, bajramsko čišćenje prođe što jednostavnije. Nova Azra od sutra na kioscima širom Bosne i Hercegovine.